Dobrodošli u još jedan video. Imamo stan na prodaju u Bugojnu. Stan je 64 metra kvadratna. Evo kako to izgleda unutra. Sad ćete da vidite ovdje, znači lijevo. Počnemo s tim. Tu je toalet, kupatlo. Znači, tu je kupatlo, jedno malo. Idemo dalje. To je naravno ulazni hodnik. Ovdje imamo spavaću sobu sa zatvorenim balkonom. Stan se prodaje bez namještaja, znači 64 metra kvadratna i jedan balkon. Pogled na bugojansko obdanište. Idemo dalje. Ovo je, drugo lijevo je kuhinja s trapezarijom i veliki zatvoreni još jedan balkon, znači tu je kuhinja. Ovo je trapezarija i veliki zatvoreni balkon. Znači, i u ovom dijelu imamo ovdje kao večeranje, što je napravljeno, zagrađeno kao večera. Ovaj balkon gleda na dom invalida, na Bosansku ulicu. Preko puta nam dođe veliki dnevni boravak, kao što možete da vidite. To je jedan veliki dnevni boravak i ponovo je tu pogled na vrtić. I zadnja je dječja soba. Dječja soba, znači sve se prodaje bez namještaja. Stan se prodaje bez namještaja. 64 kvadrata, dvije spavaće sobe, kuhinja s trapezarijom, dnevni boravak i dva zatvorena balkona i kupatilo.